Ja ću sad se opet vratiti na ovaj moj nesretni teritorijalni preustroj. Jel znate zašto se teritorijalna organizacija ne mijenja? Zato jer ima 11.300 lokalnih političara u Hrvatskoj. U 576 jedinica lokalne samouprave, u mjesnim odborima, gradskim četvrtima, u gradskim vijećima, skupštinama, sjedi 11.300 ljudi. I to je ta brana promjena. Da, oni onda to je oko 40.000 ljudi u njihovoj obitelji. Ali neko treba, neko hrabar u HDZ-u, SDP-u, u nekoj trećoj stranci. U nekoj trećoj stranci. Nino? Treće. Može da iske priče. Ali imamo još barem dva. Ali da ću da sam... Nastavak je, nije samo predsjednici općina, nego i tajnice, šoferi i tako dalje. Cijeli jedan umreženi sustav koji jednostavno nemoguće je promijeniti jer bi sam se... Ne rade oni to zbog tajnica. Naravno, zbog nego radi on je njih. Pa naravno, naravno, ali, oni se, ali tajnice su dio, popratni dio asortimana, bez kojih oni ne mogu i neće, jer tako. Neka sve ovdje k vranju, ali i HDZ-u, i SDP-u, i MOST-u, i nemam pojma kome, ali sustav mora, dalje, kakav je zacrtan, mora obstati. Jer postoje u Ladicama, i Arsena, i ne znam kojega ministra uprave teritorijalni preustroj Hrvatske, vi to znate odlično, ali to stoji i stoji. Europska unija je to poslala Hrvatskoj, poslala da riješi Hrvatsku preustroj, ali nema i neće.